podršku EU mi mladi imamo priliku besplatno studirati u inozemstvu. Članstvo u Uniji podrazumijeva otvoreno tržište rada, što znači da možemo raditi i poslovati bilo gdje u Europi. Fondovima EU realiziraju se strateški projekti s ciljem stvaranja novih radnih mjesta i postizanja gospodarskog napretka. Već 5 godina građani smo EU. Glasimo stoga na izborima 2019. i ostvarimo ponuđen nam potencijal. Koristan budi. Glasaj i presudi!